rječnikom grab sporo raste, ali isto tako sporo i gorito, pola brzo raste, brzo izgori, tako malo se dulje čekalo, imamo dobru vladu. A zašto sam ja izišao za ovu govornicu? Zato što se volim ovim trenucima sjetiti nekih ljudi koji večeras nisu ovdje, a koji su itekako puno uradili za Županju. Referirat ću se na proteklih 8 godina, večeras mi fali ovdje moj prijatelj Zdenko Ćović koji je na Državnom domu naroda. Nije to bilo lakih 8 godina, mađa će se sjetiti razdoblja od 2010. do sada, jer je najstariji u ovom sazivu vlade. Ne zaboravimo da je Županija bila dužnija nego što je njen cijeli proračun, što bilančno, što vanbilančno. Taj dug je vraćan. Županija je maknuta iz tih crnih kronika dugovanja gdje smo bili sinonimizirani za taj dio. I Županija kako je vraćala taj dug, a nije se 8 godina zaduživala, znači Županija je sve spektre socijalnih davanja od socijale, od rodilja, od svih ostalih segmenta koje tvore proračun. Mađa najbolje zna što je bilo u braniteljskoj populaciji, što je u agraru ovdje, znači kolega Sesar kojem je ovo treći mandat, da bi kruna svih tih naših nastojanja nakon vraćanja duga, nakon nezaduživanja dodatnog Županije, bila jedna demografska mjera s kojom smo napravili najveći iskorak, a nećemo zaboraviti spomenuti da smo prvi u suradnji s našim jedinicama lokalne samouprave uveli besplatan prijevoz, da smo prvi u Federaciji Bosne i Hercegovine uveli besplatne udžbenike, a onda smo donijeli zakon, ovdje je mladi kolega, i čestitat ću mu na drugom mandatu, Tomislav Pejić, i zna Zdenko Ćović koliko smo noći uprobdjeli, koliko možemo, koliko smijemo, koliko su naše fiskalne determinante, da ne duljim dalje. Znači ja sam ponosan na dva mandata vlade i moje kolege koje su bile, pogotovo i na mog prijatelja i predsjednika vlade u prošla tri mandata Zdenka Ćovića. Samo sam to htio reći.